audiatora Tatara Pars, neka se čuje i druga strana. Dakle, ovdje smo još jednom čuli ono što je ključno od strane Mosta, a to je da njima ideologija smeta. Dakle, njima smetaju ideološke zavise, kako oni nazivaju izglasavanje novog glavnog državnog odvjetnika gospodina Turudića. I to je ono bitno što svi glasači moraju znati. Dakle, oni su se u potpunosti odrekli svoje ideologije, pitanje je jesu li ikad imali, spremni su na tvrdu kohabitaciju, na suradnju, na ljubav sa strankama ljevice, sa strankom Možemo, sa SDP-om. I to su najbitnije činjenice. S druge strane, ja uvijek moram ukazivati na novo, na dvostruka mjerila, na dvostruke kriterije u hrvatskom društvu. Ljudi koji su malo prije ovdje govorili, a radi se pre svega o kolegi Grmoji, koji su duboko upetljani o korupcijske afere, za koje postoje neosporni dokazi, u jednu itekako kompromitirajuću korespondenciju, oni zapravo ne vide problem u tome. A vide problem kada se netko sastaje s nekim za koga uopće ne zna da je pod ikakvom istragom, pod ikakvom, znači, pratnjom, odnosno istražnim radnjama. Dakle, mi smo društvo dvostrukih mjerila, negdje se traži dlaka u jajetu, a s druge strane se neke stvari itekako zanemaruju. Ovdje ja moram naglasiti ono tko je gospodin Turudić. Gospodin Turudić će itekako odgovarati svim onim kockastim domoljubima, katolibanima, kao što sam i ja, jer je pokazao u svom radu prethodnom da itekako štiti nacionalne interese, od Stepinca pa dalje. Dakle, i zbog toga sam, odnosno smo, sa zadovoljstvom izglasali gospodina Turudića. Može samo objašnjenje, sad ste rekli da Turudić nije znao da je netko pod istragom, imamo da nakon što je Zdravko Mamić izašao iz istražnog zatvora, nakon toga se jedan sudac i predsjednik županijskog suda sastaje pod okriljem noći s Zdravkom Mamićem i vama je to u redu. Dakle, meni nije u redu kada Zoran Milanović u vrijeme Covid-a, u vrijeme lockdowna, banči i opija se sa gospodinom Kovačevićem. Nije mi u redu kada kolegica Orešković, to isto Kovačevića, moli da joj da pare. Ali dakle, ovo je moj odgovor. Dakle, kada se ovo bude problematiziralo, onda možemo razgovarati dalje. Nemamo korespondenciju između Sauhe i Milanovića. Nikad je nećemo ni vidjeti. Ja bih volio vidjeti tu korespondenciju. Dakle, imamo dvostruka mjerila, imamo, znači, bezvezne, banalne korespondencije koje se dramatiziraju, a one bitne, ja bih volio vidjeti cijelu korespondenciju između gospodina Lovrinčevića i gospodina Grmoje. Evo, neka nam to službe daju, ili vi kao mediji koji se ovi pobrinjate, pobrinite se da to vidimo konačno. I sve ono što je pisala kolegica Orešković gospodinu Kovačeviću, na primjer. Ali možete li odgovoriti kolegici na izravno pitanje? Pitanje nije, dakle, ne odgovorio sam. Noćnog uzikanja gospodina Mamića i gospodina Turudića. Šta to gospodin Turudić nije mogao kupo bijela dana na nekom javnom mjestu porazgovarati s Mamićem, ne bi su se morali noću pozvati? Dakle, sad je sporno koje je doba noći ili dana. Sporno je koliko se zarotirala zemaljska kugla u odnosu na sunce. Pa ljudi moji, jesmo li mi došli do apsurdnih situacija? Dakle, ko će u koje doba dana... Da, ljudi, ajmo ovako. Ajmo mi svima onda staviti trekere. Ali prvo ajmo staviti trekere ljudima kao što su Grmoje i slični, da vidimo s kim se oni druže, s kim oni razgovaraju, pa možemo ići dalje. Imamo redu da činjenica. Koja činjenica? Da su se sastali, nisu razgovarali na mobitel, nego u auto vožnja. Kod istraga? Meni nije u redu to što ljudi koji su mjerne jedinice za laž, a to je Božo Petrov koji je išao kod javnog bilježnika i ovjerio da neće ni s jednima i s drugima, a znao da će lagati i dalje sjedi u Saboru. Smeta me kad Grbin, koji je također mjerna jedinica za laž, kaže da je uplatio novac u državni proračun koji je uzeo, znači, bespravno, znači ukrao ga je, laže da ga je uplatio, to je ono što mene smeta. I onda će oni sutra govoriti i zamjerati nikome da je rekao neku poluistinu ili neistinu. Ja sam mjerna jedinica za snagu. Čega? Političku snagu. A dobro. Kod? Bože, gospodine Zekanović. Izvolite. To u redu. Suzdržat ću se. Pa dobro, ovo je isto interesantno. Kako novinari, evo, kolegica ima svoj stav. Dakle, ona ima i svoj politički stav. Dakle, njoj odgovara, odgovara ono što govori, ona odgovori, njoj odgovara ono što govori kolega Grmoja, kolega Raspudić, a s druge strane ne odgovara što govori zastupnik Zekanović. Dakle, to je
Evo ga, još jedan primjer onoga o čemu mi govorimo. I ja vas pozivam i vašu kuću, ne znam za koga radite, da vi sutra, evo ga, izvučete korespondenciju, korespondenciju kolege Grmoje sa Lovrinčevićem, kolegice Orešković sa Kovačevićem ili Milanovića sa Savukom. Pa ajmo o tome razgovarati. Očito imate dobar utjecaj, pa izvucite te korespondencije. Hvala lijepo.